se odnijela ova druga godina da igram na zadnju utakmicu, a i Zadar. Tako da ne mogu opisati koliko sam sretan skupa sa svim igračima i trenerima da smo ostali u ligi, da smo izbjegli zadnje mjesto. Svi smo vjerovali u ovog prvog do zadnjeg i znali smo, dobro smo se pripremili, mislim da smo se odlično pripremili taktički, ali prije svega je tu bila tolika želja za pobjedom da je to presudilo utakmicu. Hvala ovoj divnoj publici, stvarno nas je nosila i hvala što me. Evo, ako ima pitanja, ako nema, hvala, nešto je možda.